Prosvjed protiv nacrta prijedloga zakona o pomorskom dobru na Markovom trgu koji je počeo u 12 sati, jedna je od tema dana. Mi ćemo putem Skype-a sad uključiti SDP-ovca Juru Zupčića iz Zadra koji se u više navrata bavi ovom temom. Dobar dan i hvala što ste nam se pridružili. Dobar dan i hvala na pozivu. Dakle, danas se održava taj prosvjed, nije spomenut u uvodnom obraćanju premijera na sjednici vlade. Kada je počela sva ta priča o pomorskom dobru, odnosno kad je od javno je dobro došla do Zagreba i oporbenih saborskih zastupnika, premijer je rekao da je to samo još jedna tema koju oporba izmišlja. Hello. Evo, ja vas vidim i čujem. Ne znam je li vi mene čujete. Nisam čuo zadnji dio pitanja. Ne, htjela sam samo reći, dakle, kad je s obale, a to je krenulo sa javno je dobro, došlo do Zagreba, odnosno do saborskih zastupnika i kad je to postala mainstream tema, evo tako ću se izraziti, onda je premijer poručio da je to još jedna tema koju oporba izmišlja. Pa da, evo, očito je, mi kao da živimo u diktaturi, pa jedino predsjednik vlade može odrediti što je tema, a što nije tema. Ovo je kako velika tema na cijeloj obali iz razloga što se uvodi praktički privatizacija plaža. Mi imamo državnog tajnika Bilavera koji dolazi iz Zadarske županije, koja je uvjerljivo najgora po ograđivanju plaža. To su sve koncesije koje je dala Zadarska županija, koji je rekao ovo ljeto, kad se već podigla bura nakon što su udruge dobile nekakav nacrt prijedloga zakona, koji je rekao da će se onemogućiti koncesioniranje plaža u naseljenim mjestima, što je bila i što vidimo da je potpuna laž. Ali trebamo razdvojiti dvije stvari. Oni uporno pokušavaju objasniti da je cjelokupna oporba i javnost protiv koncesioniranja. Ne. Naravno da morate odrediti i urediti način na koji će se iznajmljivati ležaljke, džetski, nekakvi sportski sadržaj, prehrambeni, sladoled ili nešto. Naravno da se to treba urediti i da za to trebaju se dodjeljivati koncesije. Ali ono što je ključan problem je ograničavanje pristupa plažama. Prvi prijedlog zakona su, to jest nacrt koji nije uopće bio upućen u proceduru, izmijenili nakon pritiska. I onda su umjesto ograđivanja stavili ograničavanje. Ali ovim zakonom prijedloga na nikakav način mi ne znamo na koji način će biti ograničen pristup svim građanima. Da, htjela bih samo reći da je prilično opsežan, mislim, iščitali ste, pretpostavljam, nadam se, opsežan je taj prijedlog, dosta je ovako i nejasan i ono što meni djeluje sporno, ja doduše nisam pravnik, ali ono što mi djeluje sporno je što je dosta toga ostavljeno tumačenju. Ja to mogu shvatiti na jedan način, vi na drugi, netko u nekoj drugoj poziciji na treći. Tako je, pa u tome je ključan problem. Naravno da zakon ne može, to je jedna zanimljiva stvar, on mora postaviti nekakav okvir. Podzakonski akti su koji detaljiziraju, ali činjenica da je zakon nejasan i da uzmete 10 ljudi i da 10 ljudi pročita prijedlog zakona i da svak može protumačiti na svoj način, dovoljno govori o svemu. Ni zakonom iz 2003. na koji se Butković i ministar Butković i Bilaver toliko pozivaju, nije nigdje u kompletnom prijedlogu zakona nema ni ograničavanja ni ograđivanje plaža. Ograđivanje plaža je uvedeno uredbom vlade prvi put 2004. godine, to je bila vlada Ive Sanadera. Kad se točno uredbom po članku, znam točan članak 119 toga zakona, odredilo ograđivanje plaža. Stoga je vrlo važno pratiti da, zbog toga je važno da mi u zakon ugradimo da je pomorsko dobro javno dobro u općoj upotrebi. Naravno da iznimno za nekakve nacionalne interese tipa vojne ili slično država može ograditi, to nitko ne dovodi u pitanje. Ali ako stavimo da je pomorsko dobro javno dobro u općoj upotrebi svim građanima, onda nitko više neće moći uredbom, podzakonskim aktom ministra
dozvoliti ili ograđivanje plaža ili nešto drugo. A time se ne bi spriječile nekakve normalne, zdrave gospodarske aktivnosti kojih naravno na plažama, pogotovo u turističkim naseljima ima. Da, kakva je situacija u Zadarskoj županiji? Puno puta vašu županiju upravo ističu kao onu gdje ima trenutačno najviše koncesije. Da, trenutačno u Zadarskoj županiji je ograđeno 7 plaža. Neke su imaju koncesiju za ograđivanje, ali nisu ogradili, to je njihov, ajmo reći to tako, biznis model što pohvaljujemo. Ali evo, Zadarska županija bila i tema na aktualnom satu kad ste vidjeli da privatni investitori, a očito temeljem novog prijedloga zakona, promoviraju privatne plaže za vile truly private, truly yours. Tu je u cijelu tu priču, to je na otoku Ugljanu, gdje je država odmah u susjedstvu tog terena velikog i tih vila, pokušala prodati 303 tisuće kvadrata po cijeni od 17 eura kvadrat odmah tik uz more, pa se eto nakon buke ipak odustalo od toga. Znači, očito ti neki investitori misle i smatraju da će moći, i opet dolazimo do onog tumačenja zakona, da će oni moći plažu prodavati kao privatnu. To su vrlo veliki problemi i naravno da ovaj nered koji se javlja, koji nitko ne osporava, ni ministarstvo, niti ministar, niti nitko u bilo kakvom javnom prostoru treba urediti, i vrlo je važno da je ovo postala tema od javnog, značajnog javnog interesa kako bi zaustavili devastaciju. Jer ono 5 do 12 je doslovno i mislim da nećemo, da je ono zadnji trenutak da spasimo obalu. Da, iako zakoni postoje, nisu oni tako loši, samo se ne provode i ne kontroliraju. Mislim da je i tu dio problema. Provedba? Pa da, evo, pa imate općinu Sali. Nije taj zakon toliko loš, da. Imate općinu Sali u Zadarskoj županiji koja je prigovorila upravo na provedbu zakona i ono što se dešava s komunalnim redarima. Jel? Znači, kad vam se općina službeno javi u javnom savjetovanju i prigovori da to neće biti provedivo na takav način. I mi često imamo to u Hrvatskoj, zakoni su odlični, ali provedba šteka. Mislim, imamo to i u ovoj priči sa ministricom Žalac, ali DORH je samo radio svoj posao pa nije našao ništa, ali je europski tužitelj. Znači, zakoni su tu, ali provedba zakona i to žmirenje na zakone, poglavito često kako su centralizirana država i medijski i politički, da, u bilo kojem smislu, ali lokalni kapaciteti i policije i DORH-a i komunalnih redara su često slabašni, a i često su pod puno većim pritiskom nego u Zagrebu. Da, to je taj dio lokalne zajednice, razumijemo o čemu pričate. Da, ali samo želim reći, evo, mislim, ja sam iz Dalmacije, znam, nije taj zakon, da, želim reći, nije taj zakon, ima više nereda na terenu nego u samom zakonu kojeg treba promijeniti, da, ali mislim da je provedba pravi problem. Svi mi koji dolazimo iz manjih ili većih mjesta na obali, znamo točno na što mislim. Da, pa provedba je problem svakako, poglavito kad uzmete u manjim općinama obalnim, imamo onu situaciju onog nakaradnog hotela u mjestu na Braču, mislim da su Postire, nemojte me držati za riječ, stvarno ne znam. I sad je tu pitanje i kako će se lokalni čelnici, odnosno načelnici i gradonačelnici odnositi. Oni su ti koji trebaju voditi prije svega red na svom području, ali koliko je pogodovanje investitoru i onda obećavanje nekakve velike gospodarske klime, koliko to samo narušava javni prostor, odnosno javni prostor u smislu pomorskog dobra i slično, je velik problem. Mislim da se često neki načelnici vode k time, a idemo otvoriti radna mjesta, idemo ovo u tom nekakvom segmentu, ali često unište prostor, a prostor nam je prilično dragocjen, poglavito kad je obala u pitanju. Što mislite, što će se dogoditi? Hoće li ovaj prosvjed, uz sve ovo o čemu već par tjedana intenzivnije razgovaramo, stvoriti pritisak ili pak ne, vladajući većinu svakako imaju? Da, oni većinu imaju. Evo, pohvalno je da je ministar Butković najavio da će izmijeniti, da će prihvatiti neke primjedbe. Na nama je da čekamo da vidimo
koje primjedbe iz saborske rasprave i javne rasprave će prihvatiti, pa pričekajmo to drugo čitanje da donosimo sud što će se dogoditi. Ono što se već dogodilo i što je dobar znak i to ovaj prosvjed danas pokazuje, a to je da se javnost osvijestila i senzibilizirali smo javnost na ovu problematiku. Jer činjenica da ukoliko pogledamo primjere drugih država, juga Italije, nekakvih i popularnih turističkih destinacija u Karipskom moru ili slično, gdje su rezorti i gdje su uništili lokalno stanovništvo, uništili obalu i slično. Mislim da mi moramo biti malo drugačiji primjer i zbog toga je vrlo važno da se ovo, i ovo je itekakva tema i vrlo važno je da se o njoj priča. Mislim da smo sad osvijestili neke stvari i da će sada svi i čelnici kako županija, tako i malih općina puno više razmišljati prije nego donesu ili predlože odluku koja se tiče pomorskog dobra. Gospodine Zupčić, vama hvala na ovoj analizi. Mi nastavljamo pratiti prosvjed i dalje, a sljedeći dani pred nama su da vidimo što će se događati i tako je prije nego što zakon ode u drugo čitanje. Hvala na gostovanju. Hvala vama na pozivu.